Za mene je ovo jedna od prijelomnih vijesti dana, a radi se o kardanu. Zašto bi ovo mogla biti velika, velika noga u guzicu, da se tako izrazimo slobodno za kardano, za kardano zajednicu, za Charles Haskinsona, za cijenu kardana i tako dalje. Što mi je ovo kadro? Što mi je ovo kadro? Oprema mi je ostala. Oprema mi ostala. Zašto velika vijest bi se mogla iz ovoga dogoditi prije 23 minute od trenutka snimanja ovog videa? Niti jedan medij još ovo nije prenio, niti jedan svjetski medij. Gledao sam, gledalo je nas možda tisuću i po uh, uživo obraćanje Charlesa Haskinsona. Obratio se svima, iznio neke svoje planove, a oni su veliki. Charles Haskinson želi kupiti jedan od najvećih i najcjenjenijih portala na svijetu kad su u pitanju kriptovalute, kriptoteme znači CoinDesk cijena za sada prava sitnica 200 milijuna dolara, jedan od najjačih kanala na svijetu, jedan od najjačih uh, web portala koji ima utjecaj na milijone ljudi diljem svijeta, jedan od najvećih, jedan od najčitanijih Zamislite kako bi ova vijest mogla utjecati na optimizam kardanove zajednice, na optimizam 2,5 miliona samo kardano holdera, samo ljudi koji vjeruju u kardano kako bi oni mogli sa tom jednom novom dozom optimizma koja im se ubrizga krenuti opet lagano trpati na ovaj projekt, opet vjerovati u tu priču, jer jednostavno nema veze jedno s drugim. Znači nema to veze sa Adom, nema veze sa Kardanom i tako dalje. Charles Haskinson želi kupiti najveći medij jedan od najvećih medija u kripto svijetu. Nema veze ni, ni Dogecoin sa, sa Maskom, ni sa Twitterom, na primjer, ali kad uh, Mask objavi da će možda Dogecoin biti sredstvo plaćanja za, za, tips, za komentare, za da će se naplaćivati u dođu i tako dalje, cijena dođu eksplodira na osnovu naklapanja. A ovamo imamo situaciju gdje je jedna povezana vojska nekoliko miliona ljudi koji vjeruju Charles Haskinsonu, koji vjeruju, koji vjeruju Cardanu, koji vjeruju tom projektu, koji vjeruju svemu što on radi, Odjednom on vuče jedan od megapoteza, želi postati medijski mogul kad je u pitanju kripto, kad su kriptovalute u pitanju, kripto teme, vijesti, širenje svijesti, širenje novosti, jedno neki novi vid novinarstva koji je on ponudio u svom obraćanju u kojem bi se tražilo za što više istine, za što manje fada, za, za jednu veliku pomoć da taj cijeli kripto adoption ide što bolje. U, sada, koja je sada faza? Faza je da stavljaju svi zainteresirani ponude, jer kompanija je na prodaju, i cijena je oko 200 milijuna dolara. Ako sam dobro shvatio Charlesa, on procjenjuje da bi cijena trebala biti puno manja možda neki 40-50 milijuna dolara nego je nerealna 200 milijuna dolara za jedan portal. Međutim, da postoji interes da želi razgovarati ovih dana sa svim zainteresiranim stranama i da bi on mogao ići lagano u ovom pravcu. Svi znate kako bi jedna ovakva pozitivna vijest taman dobro došla onako ko budale šamar i da bi napokon mogli krenuti veliki lijepi dan i za ovu kriptovalutu, ja vas pozivam ako ste došli do ovog dijela videa, dajte jedan like, pretplatite se ako još niste i izazivam vas, pogledajte nakon ovoga još neki video tu na kanalu.